I Ćao dragi ljudi, dobrodošli na moj najnoviji YouTube video. Evo nakon dugo vremena sam se odlučio da ponovo napravim jedan video koji bi trebao da pomogne vama u vašoj karijeri i vašem napredovanju. A kao što vidite, tema našeg današnjeg videa je kako lakši do posla u Njemačkoj, odnosno pet savjeta koji će tebi pomoći da dođeš lakši do posla u Njemačkoj. I da čujemo koji su to pet savjeta. Broj 1. Budite uporni. Jako je bitno da budete maksimalno uporni kada je o pitanju potraga za poslom u Njemačkoj. Ja kada sam tražio posao, poslao sam minimalno jedno 50 do 60 aplikacija i kada god tražim neki novi posao, zaista prođem nekoliko ciklusa gdje šaljem aplikacije, pa onda vas pozivaju na razgovore, pa onda drugi razgovor, pa nekad uspije, nekad ne uspije. Znači morate da budete maksimalno uporni kako biste došli do onog posla koji vama najviše odgovara i ono što vam za kraj ovdje moram da kažem, budite maksimalno izdržljivi i ne odustajte. Broj dva ispravna potrega za poslom je jako bitna. Vi kada tražite posao u Njemačkoj, vi imate nekoliko platformi koje nude priliku da nađete posao. Te platforme su pune sa raznim e, konkursima i tako dalje. Možete ih naći ovdje ispod u opisu nekoliko primjera. Znači koristite maksimalno te platforme kako bi se došlo do onog posla koji vama odgovara i ono što je jako bitno, uvijek čitajte opis posla i da li na kraju krajeva vi možete to da ispunite šta se traži od vas. Broj 3. Obavezno koristite LinkedIn, odnosno Xing, koji također možete da nađete ispod ovog videa. Jako je bitno da imate, hajde da kažem, svoj profil, odnosno svoju reprezentaciju, svoj CV putem ove dvije platforme, jer poslodavci često koriste tu priliku da prije dok vas pozovu na razgovor pogledaju te vaše profile kako bi se upoznali sa vašim profesionalnim profilom. Znači onaj koji ima Xing profil ili koji ima LinkedIn profil taj zaista uživa prednost naspram drugih ljudi. je prednost naspram drugi ljudi koji se prijavljuju za taj posao. Broj 4. Budite jako uredni pri aplikaciji. Ono što je jako bitno, da ukoliko se prijavljujete za posao u Njemačkoj pokušavajte da napravite aplikaciju koja će prije svega biti na njemačkom jeziku i koja će biti jako uredna, to jeste neće imati pravopisnih ili gramatičkih grešaka. Budite i uredni u, u, u pogledu kako će vam izgledati vaš CV. Ja isto tako evo, ću vam dati ispod jedan link gdje možete napraviti vaš CV i vaše motivacijono pismo na način da oni budu jednobrazni, odnosno da motivacijono pismo prati cv Koristite taj link, ono što 100% mogu da kažem, taj link je meni pomogao i ja ga dan danas koristim kada tražim posao i uvijek zaista jako lijepo izgleda i ima pozitivan feedback od strane uh, potencijalnih poslodavaca, tako je. I za kraj, ono što je jako bitno, da, kada prođete taj cijeli proces, napravili ste uredan CV, poslali ste na više adresa, bili ste uporni, došli ste do prvog, drugog, trećeg razgovora, i sada slijedi onaj finalni razgovor kada treba da vam se da posao. Budite spremni. Kada kažem budite spremni, znači budite spremni da će vam postaviti pitanja koje možda niste i očekivali. Znači, prije svega, pitanje šta znate o nama, šta znate o našoj kompaniji. Informišete se o kompaniji koja vas poziva na razgovor. Budite spremni u pogledu vašeg CV-a da znate sve periode kada ste gdje radili, vaše iskustvo, šta ste radili tokom studije i tako dalje. Znači, morate se maksimalno spremiti da znate sve o sebi, da znate o kompaniji, ali ono što je naj najkrucijalnije odnosno najbitnije naj, naj, naj u tom pogledu je da znate zapravo o poziciji za koju se prijavljujete vi kada se prijavljujete za neki posao na toj aplikaciji imate opis posla imate na kraju krajeva kriterije jako je bitno da kada dođete na razgovor za posao da ne samo znate šta se očekuje za vas nego da dajete inpute odnosno neke dodatne informacije kako ćete zapravo vi kroz te zadatke poboljšati tu poziciju i kako ćete vi za kraju ono, najbolji kandidat za to radno mjesto. Znači, budete upoznati sa onim što se očekuju od vas i spomenite, ukoliko vas ne pitaju na razgovor, spomenite obavezno i opis posla u pogledu da ste vi imali iskustva i da se radujete da te aktivnosti obavite u toj kompaniji. To su otprilike neki pet savjeta, ja mislim da smo ostali u pet minuta, kako lakše i brže do posla u Njemačkoj. Hvala lijepa i doviđenja.